Eurozastupnik Nikola Vuljanić posjetio je grad Čakovec kako bi javnost informirao što je godinu dana radio u Europskom parlamentu, te u direktnom susretu s građanima objasnio im važnost izbora za Europski parlament. Ljudi uglavnom se nisu u detalje upoznali sa tim što se tamo odlučuje, što se tamo radi, a 70% hrvatskih propisa, oni koji se ovdje primjenjuju, se odlučuju u Briselu. Pa se onda mijenjaju hrvatski zakon ili se direktno primjenjuju. Dakle, ovi izbori bi trebali odabrati ljude koji će biti u stanju tamo nešto napraviti da se ti propisi prilagode i hrvatskim interesima. Kada je riječ o fondovima Europske unije, Vuljanić je naglasio kako Hrvatska prilikom ulaska u europsku obitelj nije bila dovoljno pripremljena, navodeći primjer Poljske koja je iskoristila znatna sredstva za provođenje brojnih projekata. Od ulaska u Europsku uniju 1.7. prošle godine, znate koliko eura smo pobrali iz svih strukturnih, regionalnih, socijalnih fondova? Ovoliko. Nula, niti jednu kunu, ni jedan cent, ni jedan euro. Iz razloga što nam ne valja softver za kontrolu, što je luđački rezon, to uopće ne treba komentirati, i što nemamo strategije. Ko da dečki nisu znali da će doći na vlast. Vuljanić je pozvao birače da 25. svibnja izađu na izbore za Europski parlament, te izrazio svoja očekivanja. Dobro ćemo proći, ja vjerujem, posebno tu u Međimurju i u sjeverozapadnoj Hrvatskoj, ali na razini čitave zemlje. Ankete nam daju 10%, ja se nadam da će to do izbora još malo porasti i da ćemo doći do drugog zastupnika. U sklopu svog boravka u Čakovcu posjetio je Centar za odgoj i obrazovanje kojeg pohađaju djeca s većim teškoćama u razvoju.